tri razloga koncesije. Sukladno koncesijskom ugovoru, 6 mjeseci nakon što je stupila na snagu odluka gradske skupštine, dolazi do preuzimanja u posjed samog pročistača i to će biti 3. kolovoza. Znači, mi aktivno radimo zajedno sa vodoopskrbom i odvodnjom, javnim poduzećem koje će preuzeti upravljanje samim pročistačem. Naravno, u cijelo vrijeme smo u komunikaciji sa tvrtkama koje su do sad bili koncesionari, oko prelaska radnika, popisivanja i evidencije imovine, oko javnih nabava koje je potrebno napraviti za različite usluge kako bi se nastavilo normalno funkcioniranje pročistača nakon što on prešao u gradski posjed. I isto što se tiče ovih drugih stvari, kao što je trošak raskida koncesijskog ugovora, i dalje vodimo, ajmo reći, pregovore sa koncesionarom oko toga. Ukoliko se uspijemo dogovoriti, onda ćemo ići sa prijedlogom cifre za raskid na gradsku skupštinu. Ukoliko ne uspijemo se dogovoriti, evo kažem, konačna odluka je na skupštini, ne na meni, onda ćemo ići na arbitražu i onda će arbitraža odlučiti koliki će taj trošak raskida biti.